Get out. Get out je frazalni glagol koji znači odlazi. Međutim, frazalni glagoli su zapravo fraze koje se sastoje od glagola, u ovom slučaju to je get, ili od prijedloga ili priloga. U ovom slučaju imamo prilog out. Međutim, out može da znači, odnosno se upotrebljava i kao prijedlog. Dakle, a frazalni glagoli su zapravo zanimljivi zbog toga što ponekad imaju totalno različito značenje od onoga što zapravo znače. Dakle, get znači dobiti, a out znači vani. Dobiti vani. Međutim, kada spojimo get out, to znači odlazi. Umjesto dobiti vani, odlazi. Dakle, nekada imamo malo prostije, jednostavnije frazalne glagole, pa na osnovu njih možemo da zaključimo njihovo značenje. Međutim, u ovom slučaju get out, dobiti vani, zapravo se vidi gdje leži teškoće što se tiče učenja samih frazalnih glagola. Dakle, get out, odlazi. A naš primjer je get out of here, odlazi odavde. Ono što je bitno za vas jeste da upamtite da get out znači odlazi.